Barbara Janičić opravdala je ulogu prve nositeljice, te je s tri uvjerljive pobjede slavila u konkurenciji do 19 godina, a isti je uspjeh ponovila i u parovima. Osvojila sam zlato u pojedinačnoj konkurenciji, pobjedivši curu iz Koprivnice u finalu, i zlato u paru sa svojom suigračicom Sunčicom Sertić iz Zagreba. Turnir je prošao prema očekivanjima i odličan je osjećaj ponovo se vratiti na natjecanja. Janičić ističe kako se sav trud i rad tijekom ljetnih mjeseci isplatio, a već je za 20 dana očekuje nastup u Finskoj gdje će se održati juniorsko europsko prvenstvo. Ako sve bude po planu, predstavljati Hrvatsku pojedinačnoj konkurenciji i u mješovitim parovima sa suigračem Bornom Vadljom iz Čakovca. Lijep pozdrav iz Zagreba! Osim Janičić, u Čakovcu se Dora Šurković plasirala na 6. mjesto pojedinačno u juniorima, dok je u seniorima osvojila 12. a Nikolina Kabičak 11. mjesto. Kod seniora Lukša Zlošilo zauzeo je 15. mjesto pojedinačno, te 14. u paru sa Barbarom Janičić.